Grad Lepoglava koristi ih za potrebe zaposlenika gradske uprave, a u Čakovcu ih mogu koristiti svi građani. Riječ je o električnim biciklima, čiju je nabavu u oba grada sufinancirao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Grad Čakovec dobio je prvi sustav javnih bicikala. 20 električnih bicikala na raspolaganju su svim građanima i turistima. Mogu ih koristiti svakodnevno od 6 do 21 sat, a procedura za posudbu vrlo je jednostavna. Prvi korak je sklapanje ugovora na recepciji gradskih bazena. Po sklapanju ugovora izdaje se čip kartica s kojom kasnije taj korisnik može koristiti ove elektrobicikle. Limitirano je na jedno korištenje od 60 minuta, tijekom dana nije ograničeno broj korištenja. Cijena izdavanja, odnosno sklapanja ugovora je 50 kuna do kraja ove sezone, do kraja ove godine. Električni bicikli u Čakovec su stigli zahvaljujući projektu Štromček vrijednom 1 milijun kuna. 60% sredstava osigurano je iz gradskog proračuna, a preostali iznos sufinancirao je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Na području grada trenutno su 2 stanice, a u planu je i proširenje projekta. U planu je postavljanje još dodatnih stanica na području grada Čakovca. Moram reći da postoji čak interes od nekih poduzetnika koji bi sufinancirali postavljanje ovih stanica, odnosno kako se točno zove, punionica. Električne bicikle među prvima u Hrvatskoj prepoznali su i u Lepoglavi, gdje je kupljeno 5 bicikala za zaposlenike gradske uprave. I lepoglavski projekt Zeleni javni servis sufinancirao je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Nama je bilo važno, obzirom da je Lepoglava manji grad i da za neke bitnije stvari ne moramo uvijek voziti službene automobile. Ajmo sa biciklima pokazati zapravo da možemo puno toga brže napraviti i kroz bicikle, a u konačnici i ušparati jedan dio proračunskih sredstava koje nam odlaze na održavanje automobila. I sad smo na biciklima na 2 kotača se naši službenici voze po Lepoglavi. Električni bicikli dosežu brzinu do 25 km na sat. Idealni su za gradske gužve i razgledavanje. Električne bicikle u Lepoglavi mogu koristiti i građani, a namjeravaju ih usmjeriti i na razvoj turizma. Gradski službenici koji u obavljanju svakodnevnih poslova koriste ove bicikle u gradskom će proračunu uštedjeti oko 20.000 kuna. Mogu reći da je ovo ujedno besplatan trening, a isto tako dobro dođe zbog posla koji obavljam, dakle odlazak na poštu, ako eventualno treba obići kakav teren. Sve u svemu je uživancija se voziti sad na njemu zbog toga jer je lijepo vrijeme. Ovakav način bicikliranja podržavaju građani u oba grada. To je već trebalo i davno napraviti, ali jako lijepo i zahvalno je da su se toga primili. Bilo bi lijepo da sve građani moraju dobiti bicikli da se vozi do Višnjice, Čakovčan, Lepoglava i tako. Odlično, mislim da je to prekrasna stvar i za zaštitu okoliša i za ljude koji to koriste jako dobro. Sve pozitivno, super. Ja se već dugi niz godina vozim biciklom, a možda ću probati ovaj električni. Električni bicikli hrvatski su proizvod. Proizvedeni su u ludbreškoj tvrtki koja zapošljava 100-tinjak ljudi. Tu se kod nas rade kotači koji svaki bicikl pretvaraju u električni, to jest e-bicikl. Važno napomenuti da svi dijelovi koje mi tu koristimo da su od naših domaćih dobavljača. Do sad smo ih tu kod nas u Hrvatskoj proizveli preko 2500, od toga sigurno oko 2000 izvoz u Italiju i talijanske kupce, a ostalo je tu kod nas. Potražnja za e-mobilnosti u Hrvatskoj je sve veća, a ova tvrtka nudi niz proizvoda. Mali gradski elektromoped pod simpatičnim nazivom Fridak i punionice za električne vozila. Znatne uštede, rekreacija, očuvanje okoliša i poticanje domaće proizvodnje. Električni bicikli polako osvajaju hrvatski sjeverozapad.